Na novčanici od 50 rupija u desnom dijelu novčanice možemo iščitati riječ seks. Svima najdraži crtani iz djetinjstva. Kraj lavova vidimo prašinu na nebu S, E, X. Ja sam čula priče o masonstvu. Svaki dan bombardirani smo milijunima poruka. Nekih smo svjesni, ali neke od njih su skrivene. A kažu da iako ih ne vidimo, djeluju na nas. Primamo neku poruku, a nismo svjesni da smo ju uopće primili. Ti podražaji pojavljuju se svuda oko nas, u reklamama, filmovima, crtićima, pa čak i u glazbi. Postoji pretpostavka i pokazano je da on može djelovati kao takav subliminalni na naše više kognitivne procese. Mogu li onda promijeniti naše stavove? Ponašanje. 57. godine Karin napravio je eksperiment na publici u kinu. Dok se prikazivao film Piknik, umetnuo je različite sličice u trajanju od 3 milisekunde u razmacima, s porukom pijte gazirano piće i jedite kokice. Tvrdio je kako je prodaja tih proizvoda porasla za više od 50%. Njegova reklamna agencija je bila u gubicima i on je htio zapravo, kako bih rekla, podići biznis. 5 mjeseci nakon što su istraživači bezuspješno pokušali dobiti isti rezultat eksperimenta, Vicari je priznao da je lažirao podatke. Tu se nalazi, vrlo je kratak. 1 sekunda na televiziji je sastavljena od 24 slike. Subliminalna poruka u ovakvom video isječku funkcionira tako da se umeće još slika u to kratko vremensko trajanje, znači više od 24. I onda je to vrlo kratak trenutak koji na svjesnoj razini nikako ne možete primijetiti. Subliminalna poruka o kojoj komunikologinja Darija priča prikazivana je u kampanji bivšeg predsjednika SAD-a Busha. U ovom bljesku je sličica na kojoj piše Reds, odnosno štakori, tik nakon prikazivanja njegova protukandidata. Produkcijski to nije ništa ni komplicirano, ni skupo, zašto ne probati ako možda djeluje. Ali to ostaje možda. Znači, da sigurno djeluje, nema nikakvih dokaza. Kontroverzna kampanja završila je na sudu bez posljedica. Bush je pobjedio na izborima. Marketinški stručnjaci bi možda htjeli da ima tu nešto, ali tu jednostavno nema ničega ili barem ne postoje čvrsti, jasni eksperimentalni dokazi da tu nešto postoji. Ono što je najspornije u subliminalnom podraživanju jest to takozvano unazadno maskiranje, dakle navodno zapravo nasnimavanje zvučnih podražaja, obično tekstova, unatrag na vrpcu koja je naravno namijenjena da se pušta unaprijed. Vjerojatno postoje nekakve povezanosti sa nekakvim sektom. Ja sam čula priče o masonstvu i zapravo provođenju onda te neke njihove ideje. Ovo su studenti muzičke akademije i oni su čuli za ovaj fenomen. Masoni, iluminati i sotonističke poruke našli su svoje mjesto, neki tvrde, u glazbi, a primijete se tek kada ih slušate unatrag. Evo, nakon slušanja ovo stvarno izgleda i zvuči kao nešto pokvareno i da je nekakva pokvarena ploča ili CD ili DVD. Dakle, uvijek zaboravljamo da imamo, da je čovjek jedan unikat, jedno jedinstveno biće. Dakle, kroz jedan doživljaj nemoguće je staviti jedan kolektivni doživljaj. Mnogi bendovi i pjevači optuženi su da su njihove pjesme sadržavale suicidalne poruke, te da su krivi za samoubojstva tinejdžera. Nekoliko puta na sudu je završio i Ozzy Osbourne, a najpoznatiji slučaj je onaj Judas Priesta. Sud ga oslobodio optužbi zato što je, koliko sam ja shvatio, su psiholozi dokazali da glazba ne može stvoriti osjećaj u čovjeku, ali može potaknuti postojeće osjećaje. Stoga, ako je malo bio suicidalan, vjerojatno je to moglo samo biti potencirano sa glazbom. Znanost nije uspjela doći do konkretnih dokaza da tako što može utjecati na naš um u takvoj mjeri da dignemo ruku na sebe ili na drugoga, koliko god kontroverzno bilo. Evo, ovo je jedan od najkontroverznih videa, dakle, poznata krilatica predsjednika Obame i kada se okrene naopako, dakle, možemo sami čuti šta kaže.
Drugu vrstu subliminalnih poruka naš mozak može i svjesno doživjeti, ali one su toliko vješto skrivene da ih na prvi pogled ne zamjećujemo. Ratko smatra da su upravo takve poruke podmetnute tijekom referenduma za Europsku uniju. Evo ga recimo Z i A. Skeptici će naravno ustvrditi da je to isto nekakav pregib na zastavi, no pričao sam sa raznim stručnjacima koji zapravo kroz par godina već proučavaju takve stvari i kažu, pošto je svako slovo Z isto, da definitivno postoji nekakva namjera. Dakle, Z, A i Z, ovdje Z i A, kada ubacuje glasački listić, tu je i nekakav vlak, pa tu vidimo isto vrlo dobro Z, A. O skrivenim porukama predaje Maja, profesorica grafičkih rješenja na Fakultetu grafičkog dizajna, a primjera je koliko vam srce poželi. Ako se pogled usmjeri na pozadinu, odnosno formu, doživljavamo drugi kontekst cjelokupne poruke. Položaj tih elemenata uklopljen je tako da sa riječi explosion opet tvori jednu, da kažemo, subliminalnu poruku. Namjerno ili ne, najčešće subliminalne poruke upravo aludiraju na seksualnost. Pa tako u razigranoj mašti i 2 boce piva s ciljanim sjenčanjem mogu postati nešto posve drugo. To bi kupce potencijalno trebalo zagrijati za određeni proizvod. Propagandne poruke idu na naše potrebe, želje, htjenja, ali tu nema misterija, tu nema nikakve mistike. Ipak neprimjerene riječi nađene su i na nekim jako čudnim mjestima. Naravno, našli su ih oni koji su ih tražili. To zapravo nikakva slučajnost nije. U ovom crtanom filmu čak vidimo i nekakvu golu siluetu u pozadini, što definitivno nije za djecu, naročito te dobi. Tu je i svima najdraži crtan iz djetinjstva. Kraj lavova vidimo prašinu na nebu S, E, X. Vidi li to možda mozak zato jer baš to želi vidjeti? Motivi za namjerno stavljanje takvih poruka u crtiće poprilično su nejasni. Subliminalne poruke u glazbu također mogu biti ubačene i ispod praga čujnosti. Pioniri takve glazbe u Hrvatskoj su Drago i Tomislav. Samo u njihovima nema nikakve mistike. One su afirmativne sugestije. Ljudi sve takvog tipa pokušavaju odmah protumačiti okultno i pokušavaju na neki način to mistificirati. Tu nema nikakve mistifikacije. Tehnički nisu jednostavno izvedive jer se u nijednom trenutku frekvencije glazbe i glasova ne smiju preklopiti. Poruka se jednostavno ne smije čuti i tek onda će, tvrdi Drago, biti uspješna. Imali smo jednog tenisača, Antonija Šančića, koji je bio na ATP listi negdje 1279. i on se u godinu dana popenjao uz pomoć takove tehnologije na listi za 800 mjesta, što je nepoznat fenomen u povijesti. Došao negdje oko 400 mjesta. Psihološka istraživanja su utvrdila ipak da nije sama subliminalna poruka ono što nas mijenja. Riječ je o zapravo utjecaju našega očekivanja ili onoga što znademo kao placebo efekt. Dakle, očekujući kad uzmete recimo jedan lijek i vjerujete da će vam pomoći, obično vam i pomogne. Morana je bila suradnica na istraživanju provođenom na Ekonomskom fakultetu, u kojem je pokazano da se veliki broj ispitanika boji subliminalnih poruka. Njih čak 30% tvrdi da je mogu uočiti, što je dokaz da zapravo i ne znaju što subliminalno znači. Čak niti razina motivacije ispitanika ne može utjecati na to da li će određena subliminalna poruka imati učinak na naše ponašanje. Dakle, taj učinak, ukoliko je bio uočen u izrazito malom broju ispitanika, bio je prilično malen i nestaje nakon 24 sata. Komunikolozi, grafičari, ekonomisti, psiholozi, svi su složni u jednoj stvari, da utjecaj zapravo postoji, ali ne mijenja naše ponašanje i stavove. Privuče nas 1001 stvar, postoje situacijski čimbenici, dakle, ovisno o tome kakav smo dan imali taj dan. Žene jako često će imati loš dan pa će otići u shopping. To ne znači da su čule na radiju neku poruku koja ih ne natjerala da kupe 3 haljine. Ipak takvo oglašavanje je zakonom zabranjeno u Hrvatskoj, pa i u svijetu, ne samo zato što postoji gram sumnje, već zato što je moralno i etički upitno. Ljudi su presložena bića, naši odnosi su presloženi da neke ovako zapravo jednostavne poruke mogu usmjeravati naše ponašanje. Znanost tvrdi nemoguće je upravljati ljudima na takav način. Opet skeptici tvrde da se šalju poruke nečije ideologije i namjere. Kome vjerovati? No ipak je za zapitati se, ako zaista netko može nama tako upravljati, bi li svijet izgledao posve drugačije?